Časni sluga Božji Petar Barbarić rođen je 1874. godine u Klobuku u Ljubuškom. Iako Hercegovac, o njemu se najmanje zna upravo u rodnoj Hercegovini. Umro je sa 22 godine, a grob se nalazi u KŠC-u Petar Barbarić u Travniku. Petar Barbarić je divni biser rođen ovdje u Hercegovini koji je u punini zasjao u središnjoj Bosni i svaki četvrtak u 11 sati imamo zavjetnu bolesničku misu na koju dođe od 500 do 600 do 700 hodočasnika vjernika. Film u režiji Marija Raguža snimljen je u produkciji Hrvatske radiotelevizije. Radnja filma podijeljena je u tri tematske cjeline u kojima se govori o povijesti Travničke gimnazije i poznatim osobama koje su se školovale u ovoj gimnaziji. Nama je posebno bilo drago evo, kad je nam ponuđeno od strane Katoličkog školskog centra suorganizacija predstavljanja ovoga filma, jer smatramo Petra Barbarića jednim od ljudi koji je stvarna poveznica i simbol jedinstva, jednosti, rekao bih, hrvatskog naroda u Hercegovini, hrvatskog naroda u Bosni i katoličanstva koji prožima kroz ovo i htjeli smo zaista ovim naglasiti tu poveznicu. Svakog četvrtka u 11 sati vjernici svih vjera iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, ali i šire, dolaze u Travnik moliti se na njegov grob, dok učenici KŠC-a Petar Barbarić to čine svako jutro. To je bila neka uobičajna praksa naših učenika, jer ujutro smo svi pohađali crkvu i molili se na grob Petra Barbarića i pokazalo se uspješno zaista. Biskup Ratko Perić pozvao je sve vjernike da se zavjetuju časnom sluzi Božijem Petru Barbariću, osobito u zaposlenju, jer je prema svjedočenjima vjernika u tome zavjetu najviše pomagao.